Dobroveče, poštovani gledoci. Sutra nas očekuje sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Poslije podne su mogući lokalni pljuskovi. Vjetar slab do umjerene jačine, zapadni i jugozapadni. Vruće i sparno vrijeme dominirat će u prvom dijelu dana u istočnoj i centralnoj Bosni. Nakon toga slijedi nešto više oblaka te kišni intervali. Ovdje neće pasti neke prevelike količine. Maksimalna dnevna vrijednost zraka od 36 stepeni očekuje se u Višegradu, Zvorniku i Goraždu. Lokalno kratkotrajni pljuskovi mogući su u Semberi i Posavini. Svakako ćemo dan započeti u sunčane intervale i visoke temperature koje će dosezati i do 35. podioka. U večernjim satima nešto jači intenzitet vjetra te niže vrijednosti zraka, ali će svakako i dalje biti sparno. Kao što možemo vidjeti, kiša, pljuskovi i grmljavina očekuju se na zapadu i sjeverozapadu naše zemlje. Svakako to neće biti ni slično nevremenu koji je bio u srijedu. U jutarnjim satima sunčano uz najvišu temperaturu zraka od 33 stepena u Banja Luci i Sanskom mostu. Utorak na jug naše zemlje donosi pretežno sunčano vrijeme, oblaci će se razviti kako dan bude odmicao, a u noći na srijedu kiša koja će se nastaviti tokom dana. Sutra će živo u termometru dosegnuti do najviše kako u ovoj regiji, tako i u cijeloj zemlji 37 stepeni standardno u Mostaru. Nakon današnjeg sunca, sutra u Hrvatskoj ponovno nestabilno uz pljuskove, grmljavinu, ponegdje i olujno nevrijeme sa gradom. U susjednoj Srbiji uglavnom sunčano uz slabu kišu u jutarnjim satima, srijeda donosi nešto jači intenzitet padavina. Od gradova iz okruženja izdvajamo Skoplje, u kojem se i naredna tri dana očekuje stabilna vremenska slika. Sutra izuzetno vruće sa maksimumom od čak 41 stepen. Stigli smo do kraja vremenske prognoze. Vama, dragi gledaoci, hvala na pažnji. I za 19 sati ne propustite pogledati seriju Melek, nakon koje slijede Usamljena srca, Amanet i Da draga.